Dobro jutro slušateljima Radio Maestrale, ja sam Kastor, 31. i idemo najava. Dobar dan. Vi slušate astrologa Kastora na Radio Maestralu. Danas je lijep dan, mjesec je u Jarcu, stabilnom zemljanom znaku, ali ima konjukciju na Veneru, pa je idealan dan, ljudi moji, da se častite, kupujete odjeću, namještaj pogotovo, da sređujete kuću, završne radove i da se družite s ljudima koje zaista iskreno cijenite, ne morate ih voljeti nužno, ali koje respektirate. Pa neki zajednički ručak ili dobra marenda ili na prohladnoj terasi neko ugodno piće, čaj, kava, jako će vam oraspoložiti i uljepšati dan. Lijep je aspekt kad se spoje mjesec i Venera, jer tada nastaju lijepa prijateljstva, nove ljubavi, pa ukoliko ste zaljubljeni, a malo vam je bilo do sad neugodno reći toj drugoj strani koje emocije imate prema njoj, eto vam danas prigode, pa se iskažite, a mašti na volju dajte, pa može biti pjesma, poema, može biti stih, može biti običan telefonski poziv na piće, na večeru. Dajte si mašte na volju i iskoristite prigodu ovakvog dobrog aspekta. Inače, danas je dobro kupovati namještaj, kao što sam rekao malo prije, ili ga jednostavno naručivati, jer koliko i sami znate, kad se naruči neki malo veći ili obilni komad namještaja, morate ga čekati. Ali nećete vjerojatno dugo čekati, zato što danas je lijep aspekt, pogotovo što mjesec ima trigon na Urana, pa bi vjerojatno mogli naletiti na neki kauč koji ćete kupiti, a već ga imaju u skladištu i ne morate čekati sljedeća dva mjeseca. Dobro je za popravke stolarije, zidarije, dakle ako ćete raditi fasadu, neke sitne ili može i veće zahvate sa građevinom, ali dobro je i popravljati vrata u kući i svu stolariju i drvenariju. Eto, mislim da vam je danas jako lijepo opisano sve što možete činiti, a ako učinite i pola od toga, vi ste već uspješna osoba. A ja sam sretan i zadovoljan ako sam uspio vas malo inspirirati, stoga lijep pozdrav i čaos!